Dakle, ovako. Prvo, ovo što je Slovenija odlučila napraviti danas na svojoj sjednici vlade je isključivo vezano za odluku Italije. Dakle, moramo kontekstualizirati slovensku odluku danas sa onim što je donijela Italija. Italija je to donijela iz niza razloga. Prvo, što ima ogroman priljev migranata srednje mediteranskom rutom. Svi ste pratili situaciju u Lampedusa i sve ostalo što je s njom povezano. I ta odluka je povezana sada u kontekstu ovoga terorističkog napada Hamasa na Izrael, koji je izazvao val i napada konkretnih. Vidjeli ste u Francuskoj ubojstvo profesora u školi Arras, vidjeli ste ubojstvo švedskih navijača u Belgiji za vrijeme utakmice Belgije i Švedske, a i drugdje su brojne prijetnje, mjere opreza koje različite zemlje poduzimaju. Stoga ovaj današnji potez, odnosno jučerašnji Italije prema Sloveniji i Slovenije danas prema Hrvatskoj, treba staviti isključivo u taj kontekst. Da bismo bolje razumjeli kako danas Schengen funkcionira sa uvedenim tempo privremenim mjerama graničnih kontrola, treba znati da takve mjere Austrija ima primjerice prema Češkoj u istom ovom tjednu, da Njemačka ima te mjere prema Poljskoj, Češkoj i Švicarskoj, da Norveška ima te mjere prema svim, u svim svojim lukama za brodove koje dolaze iz Schengena, da Njemačka ima to na svojoj kopnjenoj granici sa Austrijom, da Austrija ima istu stvar sa Slovačkom i to već prije nešto više od nekoliko dana, Češka sa Slovačkom, Poljska sa Slovačkom, Slovačka s Mađarskom, Švedska na svim granicama,